U sklopu 55. izdanja Ribarskog tjedna, manifestacije čiji je cilj zaštita i promocija jadranske pomorske baštine, održana je regata tradicijskih drvenih barki. Ova barka CK4518, ona je iz 1974. godine, napravljena je na Krku. Ima 6 m 70 dužine, ima jarbol, oglavno jedro. I motor isto iz 74. renoviran, dobro i barka isto je renovirana prije 3 godine, tako da evo ona je u dosta dobrom stanju. Normalno drvena barka zahtjeva i održavanje, ali tko ima drvenu barku onda to bi mu trebalo biti gušt, ako nije onda bolje da je nema. Barka je 1951. napravljena u Lovskom, radio je neki majstor Donato. Koliko sam saznao, ta se obitelj iselila u Ameriku, potomci su u Seattlu, žive. I tako, evo, tu je sad. Vam to neki hobi, strast? Pa ljubav. Ljubav, more, barke. Drvenih barki sve manje. Neodvojiv dio povijesti Crikvenice, Selca, Dramlja, Jadranova. Prije 50 godina dio svakodnevnice su bile drvene barke, odlazak na more, odlazak na školj, prvenstveno na terene na otoku Krku. No, uslijed promjene života, novoga tempa, gubljenja nekakvih tradicija, drvene barke su pomalo otišle u povijest. Nažalost, trend smanjivanja broja barki je rapidan, iz godine u godinu ih je sve manje. To je jedna vrlo ugrožena baština. To dokazuje i zadnje istraživanje napravljeno u muzeju grada Crikvenice. Baš ove godine smo napravili jedan dosta značajan korak u tom smjeru, jer smo napravili jedan registar, popis drvenih barki kojih vrlo malo ima na području grada Crikvenice. Od nekakvih 100 barki koji su u raznoj fazi očuvanosti, neke i dosta plastificirane, od njih je samo 37 zapravo u potpunosti drvenih. Zato se različitim mjerama pokušava zaustaviti nestanak tih tradicijskih plovila. Crikvenica je napravila nekakve korake u tom smjeru. Županijska lučka uprava isto subvencionira zapravo vlasnike drvenih barka sa olakšicama oko godišnjeg veza. Turistička zajednica organizira manifestacije u sklopu Ribarskog tjedna, kao što je danas ova smotra, 5. po redu tradicijskih barki. A Muzej grada Crikvenice bavi se zapravo više povijesnim istraživanjima, organiziramo izložbe na ovu temu i na taj način pokušavamo nekako motivirati ljude da i dalje svoje drvene ljepotice očuvaju. Drvene barke zahtjevne su za održavanje. Dosta je teško održavati, to je zahtjevno, ali mora se skoro svako leto, ako ne svako drugo. Mora se farbat, malo to očistiti, pofarbat i tako. 80. godište je drvena pasa rađena u Klimnu. Pokojni otac je to bilo uzel i ovakav zove, tako da sam naslijedio ja. Da se ja s time bavim. Vi je redovito održavate, čuli smo da ih je sve manje, da ljudi ih jednostavno ne održavaju pa propadnu. A moraš paziti, drvo propada i sve, tako da se treba mijenjati, svake godine nešto se mora promijeniti, dograditi, napraviti, pofarbati. Inače, ako ne paziš, gotovo je s njom. Vlasnike drvenih barki povezuje ljubav prema ovim tradicijskim plovilima. Sve manje ih je drvena barka, inače jako teška za održavanje. U stvari ovi ljudi koje ovdje vidite su sve zaljubljenici u barke. Dakle, barka je u stvari dio obitelji i svaki od njih svoju barku itekako čuva, pazi, održava. I ono što posebno veseli je u stvari da je sve više i više ljudi u zadnje vrijeme koji shvaćaju vrijednost ovakvog tradicijskog nasljeđa i ulažu vrijeme i novac u svoje barke, a na nama je kao zajednici da im u tome i pomognu. Sačuvati i promovirati tradiciju upravo jedan od glavnih ciljeva regate tradicijskih drvenih barki. Unazad nekoliko godina održavamo ovakve regate, u stvari želeći sačuvati tradicijsku barku, pokazati je našim gostima da vide kako je to nekad kod nas bilo, kakve su to brodice tu kod nas plovile ovim kanalom, na koji način su građene i da ljudi u stvari vide kako one plove, kako jedre i kako se na njima veslo. Manifestaciju su pohvalili svi sudionici. To stvarno treba sačuvati drvene barke, a sve ih je manje u stvari. Izrazito dobra aktivnost i akcija i evo ja podržavam, nastojim doći kad god je moguće da to podržim. Mislim da to podiže svijest i razmišljanje o tome da ipak tradicija naših drvenih barki je važna evo, i da bi trebali mlađi naraštaj imati priliku to vidjeti, osjetiti i provoziti se na takvoj barki.
Ljepota drvenih barki pokazana je u regati na jedra, a zatim je održana i regata na vesla. Nevija Riguto, Tamara Brusić, Duško Jeličić Dule i Mauro Staraj pobjednici su ovogodišnjeg festivala Melodije Istre i Kvarnera. Njihova pjesma Dabi moj kletu osvojila je srca publike te uvjerljivo slavila na finalu u Crikvenici. Prekrasno. Evo, konačno, mirakolo. Ma lijepo nam je bilo, evo, zračili smo energijom. Evo, svi, a počevši od njega. On nam je svima punilo baterije. Činjenica je da nikad niki od nas, koliko god smo bili na Miku pojedinačno, ni bil prvi. Uvijek su to bile druga, treća mjesta. I evo, konačno sad zajedničkim snagama, neočekivano, moramo priznati, od iznenađenja Opatije, Pondavreke. Do suradnje je došlo spontano, a vesela skladba u aranžmanu Maura Staraja, za koju je glazbu i tekst napisao Robert Pilepić, pokazala se kao pun pogodak. Mogu ja samo reći da sam presretna da sam upala u ovu ekipicu mladih, jer su predivni, jer ono, sami, evo, ko jedno, svi skupa, ko da se znamo 100 let i da delamo skupa. A to je možda malo mi falilo, ono, nostalgija za vrijeme kad sam radila u Sedmicama, opet evo, kvartet. Miki je i tako, svi znamo, festival druženja, festival ljubavi i cijela ova priča se stvarno poklopila onako kako je baš trebalo biti i ljudi su to prepoznali. Evo, mi računamo da bi moj kletu opet šli na miksa, sad vidjet ćemo da li će to biti kvartet. O tri kraja, do čiste srede, na belu glavu stavi hlubu. Drugu nagradu Stručnog osjenjivačkog suda, nagradu Beseda Novog Lista i onu njemu najdržu, zlatni mikrofon za najbolju interpretaciju, dobio je Mario Lipovčak-Batifijaka iz skladba Mesopust. Drago mi je da je publika i žiri zapravo osjetili da sam je dobro prenio, jer je onako i molska i postoji to jedno ludilo tog tipa koji luta sam po selu i baš sam sretan. Ono, i drugačiji mik po svemu, jer sam do sad bio i ulozi voditelj, i ulozi pjevač, ovo je prvi put da sam ulozi jednog i drugog, pa sad mi dali, moram ići pospremati jer su rekli da moram ići čistiti za kraj, poprostiti, evo idem čistiti binu jer sve radim na miku, hvala. Po mišljenju Stručnog osjenjivačkog suda, najbolja skladba festivala bila je Fermaj se malo u izvedbi Daniela Moskarde i Alena Vitasovića, dok je prvu nagradu publike u Crikvenici te treću sveukupno dobila Klapa Tić s pjesmom Na ovoj punti. Bio je ovo veliki povratak Mika u grad, iz kojeg je izbivao pune 43 godine. Ljudi zovu karte ono pošto poto da se dobije. Čujte, Mik nije samo festival, on je jedan brend, naš izričaj, čakavština, njegovanje te čakavske tradicije domaće uz pjesmu. Pa to ne more bolje biti. Prva liga. Pjesme. Fenomenalne. Bilo je dobrih pjesama, oni fino to slože, dobri pjevači, odličan orkestar, dobro smo se zabavili. Vrlo lijepo, krasno, čestitke organizatoru izvođačima. Vrlo lijepih pjesama ima, baš je prekrasno. Pjevni koji će se sigurno još dugo slušati, pogotovo u ovom lipom kraju. Unatoč pandemiji Mik nije posustao. Prošle godine održana je samo jedna večer, a ove godine tri. Prva u Opatiji, druga u Rijeci, a finalna u Crikvenici. Svi kažu, jasno, uvijek svi hvale ono što rade, to je normalno, ali definitivno jedna povratna informacija svih uključenih i ljudi koji objektivno ocjenjuju da je to sigurno unatrag, ako koliko prate neki 10 godina, najbolji festival do sada. Točka na i ovogodišnjeg Mika bio je spektakularan vatromet kojim je zaokružena finalna festivalska večer u kojoj je pjesme predstavilo čak 19 izvođača.